Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Perušić, ovo je Vijest dana. Hrvatska mora što prije donijeti novu ekonomsku strategiju u fokusu INA i HEP. Predsjednik uprave INA-e Zoltan Aldott rekao je kako je INA uvijek pozitivno poslovala i nema problema s plaćanjem, investicijama, pa nema govora da je riječ o devastiranoj tvrtki. A u Dnevniku donosimo i ove priče. Unatoč zahtjevu Europske komisije, vlada ustraje u stavu da neće mijenjati zakon o privatizaciji INA-e. Je li i po čemu Hrvatska novo lice korupcije u Europi? Za N1 govori Karl Dolan, čelnik Transparency Internationala Europa. Hrvatska granična policija dobila mobilne granične prijelaze. Zahvaljujući šengenskim busevima, policija može na bilo kojem mjestu provjeriti ispravnost dokumenata i identitet osobe. Može li Hrvatski podatkovni centar konkurirati europskim igračima? Za sada je jedinstven u regiji. Postojeća energetska strategija starija je od 7 godina. Hrvatska raspravlja o novoj, pa su se za istim stolom našli i predsjednik uprave HEP-a i predsjednik uprave INA-e. Pred vladom su brojni izazovi u ovoj godini, budućnost INA-e, restrukturiranje HEP-a kao i odmak od fosilnih goriva. Što glavni energetski akteri govore i što planiraju, saznao je Elvir Mešanović. Hrvatska treba novu energetsku strategiju. Dok se o njoj raspravlja, nestaje ključnog energenta, struje. Ovo je simbolično. Onaj koji je za struju najodgovorniji, direktor HEP-a, hvali se najboljim rezultatima u povijesti. Podržava IPO HEP-a, no koliko danas vrijedi ta kompanija, Jukić ne želi otkriti. Ali ono što je činjenica da su financijski rezultati porasli u odnosu na hidrologiju koja je bila prosječna iz razloga dobrog korporativnog upravljanja, reduciranja troškova, procesa restrukturiranja koji kontinuirano traje od početka 2015. godine, a negdje krajem 2017. namjeravamo završiti proces restrukturiranja najvećeg društva Hrvatske elektroprivrede. Za dobrim se konjem prašina diže, tvrdi Zoltan Aldott. Predsjednik uprave INA-e ističe tri šoka s kojima se kompanija suočila. Prvi šok bio Sirija. Sirija bio ogromna investicija, milijardu eura, milijardu dolara. Druga stvar regulativna. Ne želimo opet nitko kritizirati, ali istina je da INA prošla od opozorivanja za druge stvari. Zadnja bio tržne cijene ove godine. Bazično počeli smo godine oko 27-30 dolara. Cijena plina opet pala na recimo trećinu koja je bila prije par godina. Nova energetska strategija trebala bi omogućiti razvoj INA i HEP-a, no pritom se moramo riješiti problema zakučenosti sustava i nemogućnosti donošenja odluka, upozorava predsjednica. Takav prazan prostor prepušten je spekulacijama, izrazito naglašenom, neargumentiranom i populističkom nastupu interesnih skupina. To je stvorilo klimu u društvu koja nas koči u donošenju odluka i dovodi do opetovanog propuštanja pozitivnih prilika za Republiku Hrvatsku. O INA i HEP-u već tradicionalno najmanje riječi to onaj koji je najpozvaniji da o njima govori. Savjet funkcionira, priprema razgovore, dakle dokumente i tako dalje, strategiju pristupa. Dakle, radi se, mislim, nema smisla svakoga dana skoro izvještavati o progresu, ozbiljno se radi. Hrvatska nije dovoljno brza i fleksibilna za odluke u energetskom svijetu, tvrdi bivši ministar gospodarstva. Ništa nije isto kao što je bilo 2009. pa čak ni slično kao što je bilo 2012. Europa je svoju novu strategiju do 2030. godine donijela krajem 2014. i mi sada je vrijeme, trebali smo i napraviti 2016. ali dobro, napravit ćemo ove godine za novu energetsku strategiju koja isto tako svakih nekoliko godina mora biti promjenjiva. INA i HEP ključni su za energetsku stabilnost Hrvatske, slažu se stručnjaci, no kritični su u analizi stanja u tim kompanijama, iako zagovaraju kupnju INA-e. HEP danas zaostaje tehnološki, organizacijski, u odnosu prema kupcu za sličnim kompanijama u centralističnoj Europi. Još ćemo desetak, 20, 30, 40, 50 godina biti ovisni o fosilnim gorivima. A treba li kupiti INA-u? Ja mislim da treba. I dok vladajući pripremaju novu energetsku strategiju, još uvijek nemaju jasnu viziju kako riješiti goruće energetsko pitanje, kako vratiti INA-u. Elvir Mešanović, N1 Zagreb.
Unatoč zahtjevu Europske komisije, Hrvatska neće mijenjati zakon o privatizaciji INA-e, već će tražiti odgodu. Na tu temu održan je sastanak Saborskog odbora za europske poslove, koji je tražila oporba još u prosincu, kako bi vlada prezentirala što je točno napisala Europska komisija i koje korake i stavove hrvatska vlada namjerava zauzeti. Saborski odbor za europske poslove jednoglasno je dao podršku vladi. Neće se mijenjati zakon o privatizaciji INA-e. Smatramo da bi eventualno sada u ovom trenutku izmjena slabila našu pregovaračku poziciju u budućnosti. Vlada namjerava obrazložiti Europskoj komisiji da je došlo do novih okolnosti, a to je činjenica da je pokrenut proces razgovora i otkupa MOL-ovog udjela u INA-i. Ovo je neobično važna okolnost u kojoj se mi sada nalazimo, koju želimo iskoristiti. Razgovor je bitan instrument rješavanja takvih stvari, zato idemo tamo. Ja sljedeći tjedan sastajem sa povjerenikom na tu temu. Europska komisija je početkom prosinca Hrvatskoj dala rok od 2 mjeseca da promijeni zakon, jer se njime krši sloboda kretanja kapitala i sloboda poslovnog nastana, a što je obveza koju je Hrvatska preuzela još 2010. tijekom pristupnih pregovora. No i bivše vlade nisu htjele odustati od zlatne dionice. Gledajte, u slučaju izmjene zakona mi gubimo pravo veta, pravo kontrole, ne možemo više odlučivati o tome kome će se dionice prodati. U tom slučaju bilo koja kompanija, bilo koja pravna osoba može kupiti te dionice. Što može biti i protivno interesima Hrvatske, stoga je u zakonu o privatizaciji INA-e Hrvatska zadržala posebne ovlasti, uključujući i pravo na veto u slučaju odluka koje se odnose na prodaju dionica u vrijednosti koja prelazi određeni prag. Rok koji komisija dala Hrvatskoj da promijeni zakon o privatizaciji INA-e ističe početkom 2. mjeseca. U suprotnom, komisija može odlučiti pokrenuti spor pred sudom u Luksemburgu protiv Hrvatske. Rezultati takvih sporova su uvijek višemilijonske kazne. I Milanovićeva vlada pokušala je objasniti komisiji da zakon o privatizaciji INA-e nije povrijedio pravnu stečevinu Europske unije, pozivajući se na zaštitu sigurnosti opskrbe energijom. Uskoro ističe i rok za podnošenje žalbe na odluku arbitražnog suda oko INA-e i MOL-a. Ministar je poručio da hrvatska javnost može biti sigurna oko zaštite hrvatskih interesa u INA-i, te da se radi na žalbi na odluku arbitražnog suda. O tome brinu pravni stručnjaci koji konzultiraju, osim toga odluke se donose kod predsjednika vlade na tom polju, tako da se ne bih uplitao u ocjenu tih argumenta. Na arbitraži hrvatski argumenti očito nisu bili dovoljno uvjerljivi, stoga je za ovaj proces, kao i za spor s Europskom komisijom, potrebna bolja priprema. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Ostanite uz nas, u nastavku dnevnika okrećemo se još jednom obećanju američkog predsjednika. Zanimljivom objavom na Twitteru Donald Trump dao je naslutiti da će zaista i krenuti u izgradnju zida na granici s Meksikom. Hrvatska je korumpiranija zemlja nego prošle godine. Dojam je to od njenih građana. A ovaj puls nacije mjeri organizacija Transparency International. Prije nego pogledamo u kakvom smo društvu, osvrnimo se na one najbolje. I opet su na vrhu zemlje sjevera Europe, a pridružila im se i jedna od najjužnijih zemalja svijeta, Novi Zeland. Samo ako postoje sloboda izražavanja, transparentnost u svim političkim procesima i snažne demokratske institucije, građansko društvo i mediji mogu osigurati da oni na vlasti odgovaraju i borba protiv korupcije može biti uspješna. U svom izvješću tako istaknuo predsjedavajući Transparency-a Jose Ugaz. A Hrvatska je u zanimljivom društvu. Zemlje koje su neposredno ispred nas su Namibija, u Africi i Slovačka. Rezultat indeksa percepcije korupcije 2016. za Hrvatsku je 49 bodova, što je 2 boda manje nego prošle godine, čime ona pala s 50. mjesta na kojem je bila lani na 55. Neposredno iza nas su Malezija i Mađarska. Zemlje sa autokratskim vođama poput Mađarske i Turske posljednjih godina padaju na ljestvici, dok je, primjerice, Argentina, koja se riješila populističke vlade, zabilježila pomak na bolje, piše tako Transparency. No, daleko smo još od samog dna ove liste na kojem caruju Jemen, Sirija, Sjeverna Koreja, Južni Sudan i Somalija. Transparency poručuje kako se začarani krug korupcije i neravnomjerne raspodjele moći i bogatstva u društvu može razbiti tako da prestane obrazac šetanja između visokih položaja u poslovnom svijetu i u politici. Poziva Transparency na veću kontrolu banaka i drugih tvrtki koje omogućavaju pranje novca i poziva na zabranu skrivanja pravih vlasnika tvrtki.
A ranije danas razgovarali smo s Karlom Dolanom, direktorom Transparency Internationala Europa. Evo što nam je rekao povodom pada Hrvatske na ljestvici percepcije korupcije i koga smatra najodgovornijim za to. Mr. Dolan, welcome to our program. Thank you. Croatia now joined the ranks of the worst performers in the EU alongside Bulgaria, Greece, Italy and Romania. What happened in Croatia that caused such a big drop on the list? Well, what we've learned at Transparency International from more than 20 years of fighting corruption is that you need a number of factors to prevent corruption. And one of those things is a free media. And the other thing is to have a flourishing civil society. And we've seen both of those things under attack in Croatia in the recent years. I'm thinking of the cuts to the budget of the National Foundation that supports NGOs, the harassment of the director that forced him to resign, the termination of the mandate of the Croatian Agency for Electronic Media, and the firing of many journalists and editors, particularly from state media. You also wrote that Hungary, alongside with Croatia, represents the new face of corruption in Europe. Can you be more specific on that? Well, what we meant by that is that there was an earlier period in the immediate aftermath of the fall of the Berlin Wall where corruption was really a matter of individual entrepreneurs taking advantage of the chaos of that period. And it was a certain kind of lawless, anything goes environment. But now it's very different. What we're seeing is that the corruption is in a sense, state-sponsored. What you're seeing is that ruling parties are deliberately shaping institutions, dismantling checks and balances in order to support their political agenda and to reward friends of the governing parties, cronies of those in power. So I think Hungary is a very, very good example of that. And we're seeing worrying trends in Croatia as well and in other countries across Europe as well. What about the rest of this region? What about Serbia, Bosnia, Slovenia? Well, some of these trends are also there in those countries. I mean, if you look, you know, for example, a very good example of a quasi-autocratic government is in Macedonia. But I think the general trend is that countries which have joined the European Union, such as Slovenia and Croatia, are doing better than those countries who have yet to make the leap into the European club. So, but what we also see in the case of Croatia is that unfortunately, once you're in the club, there has been a certain amount of backsliding. I have no doubt that if there is a commitment in Croatian society and government to strong checks and balances, to free media, independent judiciary, a robust and free civil society, then it can shoot up the rankings. Mr. Dolan, thank you for this interview. Iako je saborska rasprava na temu nasilja u obitelji gotovo cijeli dan prošla mirno za povišene tonove i osude, kolega pobrinuo se HDZ-ov Stevo Culej, koji se prisjetio slučaja bivšeg ministra financija Borisa Lalovca. Govoreći u pojedinačnoj raspravi, SDP-ov Nenad Stazić spomenuo je tekst u Glasu koncila na temu neposlušnih žena, koji je prošlog ljeta izazvao niz reakcija. Bilo je to dovoljno da se za repliku javi HDZ-ov Stevo Culej. Da li ste vi čuli na nasilje u obitelji jednog vašega kolege? Niste čuli za to. Svi se pravite toše. Niko ne zna ništa o tom slučaju. Progovarate o raznim slučajevima ovdje. Svi progovarate, potvrđujete jedni drugima, a ono što se je gospođa Anastazija žalila vama potpredsjednice Opačić, gospodinu Mirsa Olja, Zoranu Milanoviću, Igoru Dragovanu, Orsatu Miljaniću, žalila se supruga vašega kolege i vi ste zaštitili svojega kolegu na štetu žrtve. Žalila se i policiji koja je provela istragu, prijavila DORH-u. Svi šute. Svi mi. Kome smo mi odgovorni ovdje? Toj žrtvi
ili onome koji je optužen u ovom slučaju. Još jedna komemoracija holokausta dolazi u atmosferi kada sve židovske općine bojkotiraju odlazak. Kažu da u ovakvoj atmosferi ne žele biti dio službenog obilježavanja jer društvo izjednačava pozdrav za dom spremni i petokraku. Bivši ministar Dragan Primorac smatra kako bi taj problem mogao riješiti u svega 2 dana. Hrvatska vlada, međutim, i dalje o ovom problemu šuti. Ja nisam bio ovdje kad je premijer govorio o savjetu i o svemu i ja sam jučer poslao jednu poruku tijekom sinoćnje emisije da sam na njegovom mjestu. Ja znam što bi napravio, a to unutar 2 dana bi riješio jedan i drugi problem. Našao se s predstavnicima židovske općine i zajedno bi bili na obilježavanju ove iznimno vrijedne i važne obljetnice i u naredna 2 dana bi riješio sve probleme koji su zapravo stvoreni. To je moj stav i nema šanse da bi bilo drugačije, jer sve ostalo predstavlja problem njemu i Hrvatskoj državi. Od kada je ušao u ovalni ured, Donald Trump ne gubi vrijeme. Najzvučnija obećanja iz predizborne kampanje ili ispunjava ili ih najavljuje na Twitteru. Ono posljednje obećanje koje se tiče zida na granici s Meksikom objavio je jučer. Detalje donosi Ivan Hrstić. U 3 dana mandata Donald Trump ispunio je više obećanja nego hrvatske vlade u 3 mandata, a i tijekom noći nastavlja bacati bombe na Twitteru. Ako neko mislio da odustaje od zida prema Meksiku, ljuto se vara. No još ostaje vidjeti kako će to Trump Meksikance natjerati da plate njegovu ciglu. Mi priznajemo da SAD ima pravo sagraditi zid, čak i ako nam se to ne sviđa, no posve je nešto drugo natjerivati susjednu zemlju da plati gradnju. Stav meksičke vlade i naroda je da je to neprihvatljivo. No zid nije ništa novo, dobrim dijelom već je sagrađen. Meksiko ima mnogo veći problem od toga, jer Trump želi obnovu pregovora o nafti, ugovoru o slobodnoj trgovini. Robna razmjena dvije države teška je 530 milijardi dolara, ali Trumpa žulja meksičkih 60 milijardi u plusu. Ako ne uspije smanjiti deficit, prijeti izlaskom iz sporazuma. Time bi ugrozio milijune američkih poslova, ali zna da bi Meksiko bacio na koljena. Za sada Meksikanci zauzimaju junački stav. U tome treba biti nešto pozitivno za Meksiko. Ne možemo tek tako prihvatiti nove pregovore o nečemu što šteti zemlji. Meksiko je postao privlačan ulagačima širom svijeta jer mogu tamo sagraditi tvornicu i jeftino proizvoditi, a prodavati u SAD-u, na primjer evropski BMW. Pa onda i američki proizvođači moraju to isto. Trump tome sada staje u kraj. Na razgovor saziva veliku detroitsku trojku. Snažno guramo nove tvornice automobila i mnoge druge tvornice. Želimo imati mnogo novih tvornica koje će razne proizvode izrađivati u Sjedinjenim državama. Ali ko prvi odgovara na Trumpov poziv? Japanska Toyota. U tvornici u Indijani novih 400 radnih mjesta. Plan ulaganja 10 milijardi dolara u 5 godina. Toyota je lani u SAD u svojem najvećem tržištu proizvela 1,4 milijuna auta u čak 10 tvornica. U Detroitu su pak očito sretni što je Trump već abortirao TTP, transpacifički trgovinski sporazum. Opetovali smo da je majka svih trgovinskih barijera u valutnim manipulacijama, a uzrok propasti TPP-a u nemogućnosti da se nosimo s tim. I cijenimo što je predsjednik imao hrabrosti izići iz lošeg trgovinskog ugovora. Ni oprezna Wall Streetu u vrijeme inauguracije nije dugo trajao. Investitori očito s optimizmom gledaju Trumpovu politiku jer se nastavlja niz povijesnih rekorda, predvođen ovaj put dionicama autoindustrije. Fiat Chrysler uzletio čak 5,8%. Oporba svejedno vreba svaki Trumpov tweet. Bernie Sanders pridružuje se demokratima. Zahtjeva istragu Trumpovim navodima da su glasali milijuni ilegalnih migranata. Demokratski senatori traže od Trumpa potvrdu optužbi protiv Kine. Ako je predsjednik Trump ozbiljan u vraćanju poslova u Sjedinjene države, on može odmah sam, bez odobrenja kongresa, označiti Kinu kao manipulatora valutom. No Trump ne mari za reakcije i vozi prema vlastitom rasporedu. Stavlja potpis na gradnju naftovoda koji stoje zbog ekoloških akcija. Mnogo poslova, 28.000 poslova, dobrih građevinskih poslova. Od Agencije za zaštitu okoliša vlada traži da s weba ukloni poveznice na istraživanja o globalnom zatopljenju. Na čelu agencije Trump dovodi čovjeka koji je protiv nje vodio 14 sudskih sporova. U velikoj mjeri ja sam zaštitar okoliša, ali ovo je izvan kontrole. A već se sprema i za drugi mandat. U slogan Učinimo Ameriku ponovno velikom već je podnio zahtjev za zaštitu slogana koje će koristiti za 4 godine. Keep America Great. Održite Ameriku velikom. Ivan Hrstić, N1 Zagreb.
Spasioci su izvukli još 6 tijela iz ruševina hotela u središnjem dijelu Italije koji je prekrila lavina prije tjedan dana. Broj smrtno stradalih time se popeo na 24. Potraga se nastavlja, no sve manje nade da među petero nestalih ima preživjeli. Danima smo u potrazi za nestalima. Pretražujemo cijelo područje hotela, kafić i recepciju, baš kao i područje oko samog hotela. I dok spasitelji na sve moguće načine traže znakove života ispod snijega, stanovnici potresom pogođenih područja nezadovoljni su rješavanjem krize. U središtu Rima transparentima su marširali prema parlamentu i poručili vladi da s riječi prijeđe na djela. Među njima su bili stanovnici grada Amatrice u kojem je 300 ljudi poginulo prije manje od pola godine. Ne možemo više živjeti u ovim uvjetima. Prošlo je 5 mjeseci, jednostavno ne možemo. Dan nakon nesreće u nacionalnom parku Gran Sasso, otvorena je istraga za ubojstvo iz nehaja kako bi se utvrdilo je li se vodilo računa o svim rizicima pri izgradnji hotela. Istraga će pokazati treba li netko snositi odgovornost za ovu tragediju. Vlada se sigurno ne boji istine. Istina će nam pomoći da učinimo bolje, a ne da zatrujemo debatu. Vlada Paola Gentilonija je izdvojila 4 milijarde eura iz proračuna za obnovu pogođenih područja. Ovo nije naša sudbina. Na nama je da izbjegnemo daljnju nepravdu nakon ove katastrofe. Mi to možemo izbjeći. Lavina se pokrenula nakon niza jakih potresa u središnjem dijelu Italije prije tjedan dana i nakon 3 dana gustog snijega. Mirna Brekalo, N1. Ostanite uz nas, do kraja dnevnika odlazimo u zaleđe Šibensko-kninske županije. A u Šibensko-kninskoj županiji minski je sumnjivo 26 četvornih kilometara. Na tom području danas je započeo i projekt razminiranja poljoprivrednih površina vrijedan gotovo 7 milijuna kuna. Hrvatska granična policija od danas raspolaže mobilnim graničnim prijelazima. Zahvaljujući šengenskim busevima, policija može na bilo kojem mjestu provjeriti ispravnost isprava i identitet osobe. Prije svega, vozila su namijenjena hvatanju osoba u ilegalnom prelasku granice, ali po potrebi mogu pomoći graničnoj policiji u ljetnoj turističkoj gužvi. Schengen bus, slušam. Ključeve 23 takva vozila ministar unutarnjih poslova uručio je graničnoj policiji. U akciju će odmah. Vozilo ima sve što ima svaki granični prijelaz. Čitač dokumenata direktno je povezan sa sustavom MUP-a i sustavom državne granice. Na ekranu dobijemo sve podatke o toj osobi. Dakle, odmah imamo podatak o tome gdje je osoba ušla, na kojem graničnom prijelazu, je li uopće legalno ušla u Hrvatsku ili postoji sumnja u ilegalni prelazak. Ukoliko policija sumnja u identitet osobe, daljnja provjera nastavlja se na čitaču otisaka prstiju. 4, 1, pa onda ide druga. Pa uređaj za provjeru autentičnosti isprava. Koje nam omogućava da provjerimo uistinu i softverski ispravnost, a i samim pregledavanjem dokumenta. Svaki zaštitni znak se gleda pod posebnim svjetlom. Ja, znači pod raznim svjetlima razne propusnosti. Šibenik, Zadar, Karlovac, Sisak, Virovitica. Same registracije govore da ova vozila neće biti stacionirana na graničnim prijelazima, već će loviti one koji ilegalno pređu granicu po unutrašnjosti. I na taj način istovremeno možemo pratiti više desetaka ciljeva, tako da hrvatska granica je skoro zatvorena 100%. Ali ne još dovoljno da bi postala vanjski bedem Europske unije. Vidjet ćemo, teško je prognozirati, ne možemo sad. Ne. Vozila vrijedna 3 milijuna eura na parkingu Policijske akademije neće dugo stajati. Ovo vozilo već danas kreće u hvatanje ilegalnih migranata. Nikolina Zavišić, N1, Zagreb.
Podatkovni centar DataCross u Jastrebarskom, čiji je glavni cilj sigurnost podataka velikih i malih korporacija, posluje uspješno. Jedinstveni su u regiji, a najnoviji napredak kada je sigurnost u pitanju odlučili su podijeliti s javnošću. Naša Mirela Bačić prošetala je mjestom koje slovi za najsigurnije u Hrvatskoj, barem kada su elektronički podaci u pitanju. Jedino se na ovaj način može ući. DataCross je zaštićen s 4 stupnja pri ulasku. Od identifikacijskih kartica na početku pa do središnjeg dijela u koji mogu ući samo djelatnici koje sustav prepoznaje otiskom prsta. No Hrvatski podatkovni centar nije izuzet niti od hakerskih napada. Pa tu isto imamo i takvih slučajeva, ali evo, s obzirom na visoki stupanj naše i tehnologije i svih tih zaštita, uspijevamo odoljevati svim napadima do sada. Nismo imali ozbiljnih napada. A klijentima je najvažnija sigurnost podataka koja niti u jednom trenutku, bez obzira na okolnosti, ne smije biti dovedena u pitanje. Dva agregata u redundantnom radu koji su snage 1,6 megavata i koji imaju unutarnji vanjski tank za gorivo koji mogu izdržati napajanje ako nestane HEP-ove elektrodistribucijske mreže do 72 sata što propisuje norma. Dakle, ove rešetke dijele servere od kompletne zaštite podataka, barem one fizičke. Trenutno niti jedan centar od Austrije do Grčke nema certificiranu zaštitu podataka po ANSI standardu, a Zagreb se bori uskoro upravo za tu titulu. Definitivno sve više prepoznaju potrebu za dolaskom i praktički uzimanjem naših usluga ovdje u podatkovnom centru, kako ovih financijskih institucija i osiguravajućih društva, tako ali i ostalih korisnika kojima je zapravo važnost, sigurnost njihovih informacija. U brojnim, izuzetno zaštićenim prostorijama s odgovarajućim temperaturama i adekvatnim pristupima, centar za svaki slučaj opasnosti uvijek mora imati alternativu. Tu je i besprekidno napajanje koje ima svoje baterije i autonomiju koja može doći do sat vremena ako i agregat ne bude mogao automatski startati dok se ručno ne starta. Iako je Hrvatska ovakav centar dobila kasnije negoli zemlje zapadne Europe i baš poput ondašnjih primjera, ovakvu vrstu zaštite prvenstveno su tražile banke i telekomi, vrijednost podatkovnog centra sada prihvaćaju i drugi. Nakon toga su i ostale industrije to počele prepoznavati, jer ako gledamo sad primjer jedan veliki retail ili maloprodajni lanac, zamislite koliko bi njih stajalo da prestane raditi na sat vremena, da ne mogu jednostavno provesti nijednu transakciju na kasama. A više manje sve je dovedeno u data centri, ako data centar ne funkcionira, ne funkcionira ništa. Jel? ICT sektor u Hrvatskoj, unatoč gospodarskim i drugim problemima, napreduje. DataCross bilježi značajan rast novih klijenata, a dobivanjem novih certifikata postaće poželjan kako poslovnim, tako i državnim institucijama. Mirela Bačić, N1, Zagreb. Više od 20 nakon završetka Domovinskog rata Hrvatska je dalje prepuna mina. Od 426 km četvornih minski sumnjivog prostora koji se proteže kroz 9 županija, u Šibensko-kninskoj županiji takvih je 26 četvornih kilometara. Na tom području danas je započeo i projekt razminiranja poljoprivrednih površina vrijedan gotovo 7 milijuna kuna. Na ovom radilištu trenutno se vrši strojna priprema minske sumnjive površine s 5 strojeva, a za rad je angažirano i 45 pirotehničara za ručnu detekciju mina. Jedan od njih jest i Slavko Đurak. Uglavnom su u pitanju protupješačke mine i na jednom površini bi trebali biti protuoklopne mine prema nama dostupnim podacima. Radilište dio projekta razminiranja 670.000 četvornih metara poljoprivrednih površina na području Vodica, Skradina i Drniša te općine Promina, čiji je cilj obnova poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala. Iznos je cirka 6,9 milijuna kuna vrijednost ovoga projekta, odnosno troškovi razminiranja, bolje reći, koji su 85% su financirani iz ovog Europskog poljoprivrednog fonda, a ostatak od 15% snosi domaća komponenta, odnosno Republika Hrvatska. Poslovi su počeli, dakle,
početkom ove godine i očekuje se dakle da će poslovi biti završeni konkretno na ovom projektu za 62 radna dana. Na području županije trenutno se provodi čak 12 projekata razminiranja. Planom protuminskog djelovanja za 2017. godinu na području Šibensko-kninske županije predviđa se ukloniti 6,68 četvornih kilometara minski sumnjivog područja. U to ulazi cjelokupno minsko sumnjivo područje grada Šibenika i Vodica te sve poljoprivredne površine. U samrub Šibenika na brdovitom području radi jedna žena, Maja Fekete, koja se razminiranjem bavi 3 godine. Ne razmišljam o nikakvom stradavanju, više me zapravo brine ovako kad se moram penjati po brdima, hoću negdje pasti tako. A sad od samih mina, pa neko mora i to raditi. Ovaj put za to imamo i dovoljno novca. Od 550 milijuna kuna osiguranih za razminiranje, 70% čine sredstva iz europskih fondova. Na taj način Vlada Republike Hrvatske, odnosno mi koji sudjelujemo u protuminskom djelovanju, pokušavamo rasteretiti državni proračun ovog dijela koji je godinama bio prisutan za razminiranje i s druge strane maksimalno koristiti sredstva europskih fondova. Kako bi Hrvatska u narednih 2-3 godine bila u potpunosti oslobođena od minske opasnosti. Jelena Tešija, N1, Dragošić. A 23 najbolja dočasnika i vojnika u prošloj godini primili su priznanja od predsjednice Republike i vrhovne zapovjednice Oružanih snaga Kolinde Grabar-Kitarović. Vi ste kralježnica Oružanih snaga Republike Hrvatske i primjer sposobnosti, kreativnosti i snage koju Oružane snage mogu ponuditi, poručila je predsjednica okupljenima. Konačno je preokrenut trend pada obrambenog proračuna koji je bio de facto neprekinut od 2009. godine i prijama Republike Hrvatske u punopravno članstvo NATO-a. Nemojte posustati u svojim naporima i motivaciji za vaš poziv. Budite drugima i primjer i inspiracija. Iza nas je još jedna godina rada i zalaganja, osobnog truda i osobnih odricanja u ovom zahtjevnom zvanju vojnika. Ovaj odabir će mi svakako biti poticaj za budućnost, da budem još bolja i da usvojam nova znanja i vještine koje će mi svakako koristiti u daljem radu. Uvjerena sam da će ovaj moj uspjeh biti poticaj i mojim kolegama. Bez organiziranog programa cijepljenja djevojčica i dječaka protiv HPV-a, Hrvatska neće postići značajnije rezultate u broju oboljelih od raka vrata maternice. Istaknula je to Magdalena Grce iz Instituta Ruđer Bošković na okruglom stolu povodom 11 tjedana prevencije raka vrata maternice, koji je organizirala udruga Sve za nju. U Hrvatskoj svake godine oboli oko 350, a od posljedica bolesti umre oko 100 žena, što znači da jedna žena gotovo svaki treći dan izgubi bitku s tom zloćudnom bolešću. Jedan od glavnih uzročnika raka vrata maternice je dugotrajna kronična upala rodnice i vrata maternice prouzrokovana HPV-om, koji se prenosi spolnim putem. Svatko ko izgovara svoje stavove mora voditi računa kako će se njegovi stavovi reflektirati na populaciju. Ja sam gotovo uvjerena da nije bilo tih drugih stavova za koje smatram da nisu utemeljeni na dokazima i na medicinskoj struci i na praksi cijepljenja u drugim zemljama, da bismo danas mi imali drugačije rezultate i odavira na probiru nacionalnom programu, a imali bi sasvim sigurno drugačije rezultate odaziva na cijepljenje djevojčica i dječaka. Mi spadamo u mali broj zemalja koji omogućuju besplatno cijepljenje i djevojčica i dječaka, ali to do sad nismo iskoristili. Zima ne posustaje, današnji dan obilježila je olujna bura na moru i snijeg u većem dijelu regije. Detaljnije u prognozi Te Blažević. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Siječanj i dalje ustraje hladnoćom, očito kako bismo ga pamtili kao jedan od hladnijih mjeseci u povijesti mjerenja. Hladno je diljem zemlje i na kopnu i na moru. Dojmu zime pridonose olujan vjetar i snježna oborina. Snijeg će i noćas lepršati u gorju, što više koja pahulja može se potkrasti i drugdje u unutrašnjosti tmurnoj tijekom noći. Duže obale će, kao što vidimo, biti pretežno vedro. Vedrinom će se Jadran i sutra isticati pred ostatkom zemlje, uglavnom oblačnim, vidimo u tmurnim okolnostima, većinom prije podne može pasti još malo snijega, najvjerojatnije u gorju. Gorski predjeli uz morske bit će i vjetroviti, osobito podvelebitski dio koji će i sutra uznemiravati olujna bura. Drugdje će biti mirnije, što više vjetra će sutra na kopnu biti uglavnom slab.
U mirnim okolnostima uz zadržavanje hladnog zraka temperature će se noćas u dijelovima zemlje spustiti i do minus 10. Hladno gotovo podjednako uz buru doimat će se i na moru. I sutra će se duž obale u vjetrovitim uvjetima činiti hladnije no što jest, odnosno broj stupnjeva oko 10, doimat će se nižim. Skromne će temperature, uglavnom ispod nule, vidimo biti i na kopnu. Hladnoćom će se isticati i petak i subota, osobito jutarnjom u unutrašnjosti kad se oblaci prorijede. Iako će se razvedriti, na kopnu će magla biti dosta česta pojava. Duž obale će na oblaka biti mala i u takvim okolnostima jutra će biti hladna, dok će tijekom dana, kako će sunce grijati, biti ugodnije. Krem tjedna posuda bi trebalo zatopliti. Pratili ste Dnevnik N1 televizije. Svakako skrećem pozornost na presingu u kojem će Petar Štefanić u 20 sati ugostiti Roberta Pauletića, čovjeka kojeg je pozitivno proslavila enigmatika i nešto manje pozitivno politika. Do tada tu su na Šveb i društvene mreže. Hvala na pažnji i doviđenja.